sam Mirjana Tkalčec, vlasnica obrta Cipele Valek, koji je osnovao moj otac prije 50 godina. Zadnjih 20 godina ga vodim ja, s time da smo promijenili asortiman u proizvodnji. Otac se bavio proizvodnjom ženskih cipela, a ja se bavim proizvodnjom dječjih cipela. U našoj proizvodnji razlikujemo 3 vrste dječjih cipela. Jedne su cipele za dječja zdrava stopala, druge su cipele koje se rade po mjeri za djecu koji imaju nekih malih problemčića, odnosno imaju malo deblje stopalo, malo tanje stopalo, pa ne mogu kupiti cipele koje su već unaprijed gotove. Imamo treću vrstu, takozvanih ortopedskih cipela za djecu sa posebnim potrebama, odnosno sa problemima u hodanju, i onda su to čisto drugačiji način izrade cipela. Pošto smo tradicijski obrt, dakle njegujemo i dalje tradicijski način proizvodnje, koji naravno u nekim dijelovima smo usuvremenili. Sve se radi onako kako mušterija mala poželi, dakle cijeli taj proces je individualna izrada od početka do kraja. Dakle, naprave se cipele gotovo jedine takve na svijetu u kombinacijama boje kakve dijete zaželi, s time da zadržava svu funkcionalnost koju svaka dječja cipela treba imati. Jedan stari profesor je rekao, ljudi će uvijek trebati cipele. Dakle, cipele će se uvijek morati proizvoditi, svi ljudi nemaju ista stopala i uvijek će biti ljudi sa posebnim stopalima za koje će trebati šusteri, po starinski. Dakle, želim da i nakon mene neko se bavi ovim poslom.